Hej, jesi li primijetio kako se stvari u digitalnom marketingu mijenjaju brzinom svjetlosti? Jučer je sve bilo na Facebooku, danas TikTok, a sutra ko zna. Zato je stalno učenje u ovom poslu kao disanje. Jednostavno moraš. Nove platforme, novi algoritmi, novi trendovi. Ako ne pratiš, za trend si out. Ali nije to samo da ostaneš u igri. Učenjem otkrivaš nove taktike, postaješ kreativniji, postaješ efikasniji. To ti daje prednost na konkurenciju i otvara nove prilike u tvojoj karijeri. Zamisli da si uvijek ispred konkurencije. To je jednostavno moć kontinuiranog učenja. I ne mora biti komplicirano. Možeš slušati različite webinare, online tečajeve, kao online tečaj o marketing za sve. On ti je pravi zlatni rudnik znanja. Zato nemoj stati, uči, eksperimentiraj, rasti. Jednostavno moraš znati da je u znanju moć. Upiši tečajeve digitalnog marketinga u marketing za sve i prati me za ostale savjete iz digitalnog marketinga.